Brojni apeli mjesecima stižu od ogorčenih stanovnika Lopuda koji do zadnjeg trenutka neće odustati od bitke za premještanje 36 metara visokog antenskog stupa postavljenog nedaleko od naseljenih kuća i to bez prethodne najave. Priča se do sada vrtila u krug. Tvrtka Odašiljači i veze koja je stup i postavila dobila je kratku zabranu nastavka radova, nakon čega je odašiljač osvanuo premazan u drugu boju. A kakav stav po pitanju cijele ove priče zauzima gradonačelnik Mato Franković, otkrio je pred našim kamerama. Pa prije svega moramo istaknuti činjenicu kako je prostorni plan Dubrovačko-neretvanske županije davno definirao lokaciju samog odašiljača. U tih možda sad već više od 15 godina prilikom cijelog niza izmjene prostornog plana Dubrovačko-neretvanske županije ni jedan jedini put nije došla inicijativa da se izmjesti lokacija, iako je u prostornom planu ona bila. Dakle, ne možete vi iz prsta isisati da netko želi da to bude na nekoj drugoj lokaciji ako taj netko prethodno nije preuzeo inicijativu. Franković ističe kako mu je iznimno žao da Lopuđani nisu zadovoljni tom lokacijom, te dodaje kako dijeli njihovo mišljenje. Ja jednako kao i oni nisam zadovoljan s tom lokacijom, ali najbolje Lopud poznaju sami Lopuđani. I vjerujem zapravo da Lopud, odnosno stanovnici Lopuđana, su svjesni koliku je brigu gradska uprava. Ova gradska uprava ima prema tom otoku, od izgradnje kanalizacijske mreže, obnove rasvjetnih tijela, nove energetske obnove rasvjetnih tijela, do pripreme za prostorno-plansko rješavanje novog porta, odnosno novog mula na Lopudu koji će biti adekvatan za pristajanje trajekata. Sve se to, kako navodi, radi da bi se povećala kvaliteta života sugrađana na Lopudu, pa dodaje kako se sve moglo riješiti da su ti isti sugrađani reagirali na vrijeme. I sigurno da smo mi imali ovakvu informaciju prije 2, 3 ili više godina da bi mogli bili i adekvatno reagirati. Podsjetit ću da je lokacijska dozvola za sam toranj izdata još daleke 2014. godine, ali puno prije mog mandata. Zašto se tada u tom trenutku nitko nije bunio? Siguran sam da u procesu bili uključeni i neposredni posjednici parcela i slično. Franković napominje kako još uvijek ništa nije gotovo, te navodi kako razumije probleme kroz koje Lopuđani prolaze. Opravdan je zahtjev stanovnika Lopuda, apsolutno je opravdan, ali mislim da su trebali na vrijeme reagirati. Međutim, u konačnici nikad nije kasno i moramo pronaći adekvatan odgovor na činjenicu da stanovnici nisu zadovoljni sa lokacijom postojećeg odašiljača. O cijeloj situaciji nekoliko puta istupao i predstavnik Lopuđana, komunikacijski stručnjak Marko Nožica, inače rodom s Lopuda, koji je gradonačelniku uputio jasnu poruku. Apeliramo na gradonačelnika Frankovića da ne izdaje uporabnu dozvolu, jer na taj način ćemo jasno odašiljati poruku da onaj koji dolazi na naše područje, u naš grad, mora poštivati naša pravila i našu kulturu i našu povijest, a ne remetiti naš mir i naše dostojanstvo. Neka to bude jasna poruka odašiljačima i veze kako se treba ponašati kada rade nešto u našem akvatoriju. Ja ne izdajem uporabnu dozvolu, dakle gradonačelnik grada Dubrovnika ne može sudjelovati u tim procesima. To radi naš upravni odjel koji naravno odgovara drugostupanjskom tijelu Ministarstvu graditeljstva i moraju raditi sukladno zakonu. Nisam upoznat sa svim elementima koji su potrebni za ishođenje uporabne dozvole. Sagledat će cijelu situaciju upravni odjel i ukoliko sigurno, ukoliko postoje neki uvjeti koji nisu udovoljeni od strane navedenog investitora, onda im se uporabna dozvola neće izdati. A postoji li uistinu još uvijek zrno nade ili će ona samo produžiti muke Lopuđana, svakako nastavljamo pratiti.